jer prihvaćaju obrazac pregovora koji je etnički u svojoj strukturi, u svojoj biti. Dakle, u Neumu su prije nekoliko dana bili predstavnici hrvatskih stranaka, to je bio Dragan Čović i još neki, i bošnjačkih stranaka, to nije bio samo Bakir Izetbegović. To je bila i stranka za BiH, Fahrudin Radončić. Dakle, to su klasični pregovori predstavnika etničkih cjelina u Bosni i Hercegovini bez Srba, koji nisu ta vrsta faktora u federaciji. Dakle, takva vrsta pregovora im je moguća, prihvatljiva, ali istovremeno ne priznaju da postoje hrvatska prava u ovom u Domu naroda i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Vjerujte mi, ne ide drugčije nego vlasno. I kad govorimo o solidarnosti, mogu biti solidaran i s Poljskom i sa Litvom, i jesam, to su članice NATO-a. Ukrajina nije članica NATO-a, to je druga priča, to je potpuno druga priča. Rusija je tu, ostaće. Ovo nije pitanje Putinovog psihološkog ciklusa, kako se cijelo vrijeme pokušava prikazati, jer Rusija nije Putin, Rusija će biti i bila i prije Putina. To su interesi te države s kojom treba razgovarati, a ne huškati na rat, što se radi već tjedan. E, u tome Hrvatska sudjelovati neće. I gledat ću kao orao svaki detalj da Hrvatsku izvučem iz te nevolje, ukoliko ona bude tu i ukoliko se ukaže ta opasnost. Dakle, u tome nećemo sudjelovati, a kad govorimo o solidarnosti, gdje je solidarnost i gdje je razumijevanje za hrvatske probleme? Nigdje. Zašto? Zato je Plenković i ovaj koji ne zna hrvatski, njegov ministar, najlošiji u povijesti hrvatskog bića. Ne rade ništa. Ne rade ništa. I kad mogu nešto napraviti, skupe prnje i pobjegnu.